Gospodina se uzdaju i na naši se čvrsto, neka bude srce Tvoje, u Gospodina se uzdaju. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin sa vama. Evo, dragi braći i sestre, danas nas Gospodin uvodi još više u taj sa svoje muke. U prvome čitanju ćemo čuti kako su Izraelci negodovali na Božju volju, na Božje odredbe, pa je Gospodin udrio ljutim zmijem. Pa je onda, evo, na Mojsijevu zalogu Gospodin intervenirao da spasi narod, da ne strada sabot od tih ljutica. A u evanđelju ćemo čuti kako Gospodin treba da bude podignut za spas tih ljudi, uzdignut, da nas otkupi, da bude uzdignut na križu. Evo, molimo da mi ne budemo poput Izraelaca, poput drugih koji non stop mrmljaju protiv Božje volje, kojim nikad ništa nije drago što se dešava, ali uvijek imao neki svoj plan i kako svoje viđenje stvari. Bože, daj nam snagu da te sluša, da budemo poslušni ovoj posti koji se nalazimo, da te stavimo na prvo mjesto u svome životu, da zaista budemo predani tebi i da tražimo tvoju volju, da ju poznamo i da je živimo i da je vršimo sa najvećom mogućom voljom koju imamo. I je najsretniji onaj čovjek koji u životu spozna što Bog želi od njega, to vrši u najvećoj mogućoj voljom. Taj je najsretniji. Pa Bože, želimo biti sretni ljudi, pomozi nam da se to u našem životu ostvari, kako ove muke koje se svi nalazimo da prihvatimo, da surađujemo i da ljubimo. Pokajmo se. Ispovjedaj se Bogu svemu učinu u glavnom vreću, da se griješi da nam nogama, mišlju, riječi, djelom i propustom, moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim Blaženu Mariju Pazda Djevicu, sve anđeli svete i vas braća, da se molite za me, Gospodinu Bogu našu. Smilao nam se sveopće Bogu, otpusti nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Hriste, smiluj se. Hriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Gospodine, da li da ustrajemo služenje Tvoje Bogu, te u naše dane novi ljudi nađu kod tebi i crkva ti sve redu i služi. O Gospodinu našom Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji sa Bogom živi i kralj jedinstven kod svetoga Boga, po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige Brojeva. U one dane Izraelci se zapute od brda Horeba prema Crvenom moru da zaobiđu zemlju Edomsku. Narod putem postane nestrpljiv i počne govoriti protiv Boga i protiv Mojsija. Zašto nas izvedoste iz Egipta da pomremo u ovoj pustini? Nema kruha, nema vode, a to bi jedno jelo već se ugadilo dušama naše. Onda Gospodin pošale na narod pute zmije. Ujedale ih one, tako te pomne mnogo naroda u Izraelu. Dođe narod Mojsiju pa reče, zagriješili smo kad smo govorili protiv Gospodina i protiv tebe. Pomoli se Gospodinu da ukloni zmije od nas. Mojsij se pomoli za narod i Gospodin reče Mojsiju, napravi zmiju i stavi je na stup, kogod bude ujeden, ostaće na životu ako je pogleda. Mojsije napravi zmiju od mjedi i postavi je na stup. Kad bi koga ujela lutica, pogledao bi ujedenu zmiju i ozdravio. Riječ Gospodnja. Gospodine, usliši molitvu moju i vapaj moj tebi da dođe. Gospodine, usliši molitvu moju i vapaj moj tebi da dođe.
Gospodine, usliši molitvu moju i vapaj moj k tebi da dođe. Nemoj skrivati lice od mene u dan moje nevole. Prigni meni uho svoje, kad te prizovem, brzo me usliši. Da će se pogani bojati, Gospodine, imena Tvoga, Tvojega i svi krajevi zemlje slave Tvoje. Kad Gospodin opet sazda Sion, kad se pokaže u slavi svojoj, kad se osvane na prošnju ubogih i ne prezire molitve nikove. Nek se zapiše ovo za budući naraštaj, Bog što nastane neka hvali Gospodina. Jer Gospodin gleda na svog uzvišenog svetišta, sa svog uzvišenog svetišta s nebesa na zemlju gleda, da čuje jauke sušnjeva, da izbavi smrti predane. Slava tebi, Kriste Bože, Kralju slave vječite. U Gospodina ja se uzdam, u njegu se uzdam riječ, jer obilo je u njega otkupljenje. Gospodin s vama, čitajne svetog evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus farizejima, ja odlazim, a vi ćete me tražiti i u svojem ćete gdje umreti. Kamo ja odlazim, vi ne možete doći. Židovi se na to stanu pitati, da se ovaj možda nekad ubiti kad govori, kamo ja odlazim, vi ne možete doći. A Isus nastavi, vi ste od ozdo, ja od ozdo. Vi ste od ovoga svijeta, a ja nisam od ovoga svijeta. Stoga vam ni rekao, umret ćete u grijesima svojim. U istinu, ako ne povjerujete da ja jesam, umret ćete u grijesima svojim. Na tomu oni rekoše, a tko si ti, odvrati Isus, da što da vam s početka opet zborim. Mnogo toga imam u vama zboriti i suditi, no onaj koji me posla istiniti je i što sam čuo od njega, to ja zborim svijetu. Ne shvatiše da im govori o Otcu. Isus im reče, kad uzdignete Sina čovječega, tada ćete upoznati da ja jesam i da sam od sebe ne činim ništa, nego da onako zborim kako me naučio Otac. Onaj koji me posla sa mnom je i ne ostavi me sama, jer ja uvijek činim što je njemu milo. Na te njegove riječi mnogi povjerovaše u njega. Riječ Gospodnja. Evanđelskom riječu uništi se naše djece. Pomolimo se Gospodinu koji nam je dao znak svoje ljubavi u raspetom Spasitelju Isusu Kristu. Zbog križa na kojem je Isus visio za naše spasenje, ne dopusti Gospodine da umrem u grijehu, pomolimo te. Umnoži nam vjeru Gospodine, da povjerujemo svakoj riječi koja je izišla iz Isusovih usta, molimo te. Daj da se radujemo Tvome očinstvu, Gospodine, kao što se i Isus radovao u lakim i teškim trenucima zemaljskog života, molimo te. Operi crkvu, Gospodine, Kristovom krvlju, da se pokaže svijetu kao nebeska zaručnica, molimo te. Obnovi po sakramentima, Gospodine, sve kršćane, da mogu u svim okolnostima se doći o nadi od koje žive, molimo te. Očuvane su od opake bolesti koronavirusa, molimo te.
Poslušaj, Gospodine, naše usrdne molitve i daj da u nadi bdijemo oko svoga spasenja po Kristu, Gospodinu našem. Blagoslovljen si, Gospodine Bože svega svijeta. Od Tvoje darivosti primi smo kruh što Ti ga prinosimo. Ovaj plod zemlje je ranjen po čovječi i postaše nad rukom života. Blagoslovljen si, Gospodine Bože svega svijeta. Od Tvoje darivosti primi smo vino što Ti ga prinosimo. Ovaj plod trsta i raduje oko čovječi, ostaće nam biće duhovno. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu Svekovućem. Prinosimo Ti, Gospodine, žrtvu pomirenja, molimo, oprosti nam grijehe i nestalna srca naša čuva i sveta ukade. Po Kristu, Gospodine. Gospodin s vama, Bore srca, hvala dajmo Gospodinu, Bogu našemu. U istinu je dostojno i pravedno pravo i spasnost, da vas da i svake zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti, Oče sveopućni vječni Bože. Tvoje sin spasnost u duhom, svemu svijetu objavio smisao što me ne pobio. U neizrecivoj snazi križa, otkrivaš svo svijetu i glas Krista raspetoga. Istoga sa anđelima i arkanđelima, s prijestolima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom, pjesmu Tvoje slave, pjevamo bez prestanka. Svet, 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 Gospodin Bog Sabaot, u nas nebesa i zemlja Tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. U istinu stajici, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, prosom Duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Hrista. Kad se dragovoljno predao na muku, on za to tebi zahvali, raznovi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovno Ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo učinite na njega svome.
Tajna wiera. Moje usłyszał Gospodyne na wierzchomu, Twoje wstrzymucie sławne, Twoje sławne dole tak i szczekujemy. Sławię Ci darte wspomnień smrti i wstrzymucia Twoga Syna, prinosimo Ti Gospodyne kruh života i kalek spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao, da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo, da nas pričasnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, u savršivu ljubavi zajedno s Papom našim Franjom i biskupom našim Želimirom i sveukupno svečenstvom. Spomeni se i slugu i službenica svojih, Marije Petra Kodić, i Mate Ivanović, koji se s ovoga svijeta pozvao k sebi, daj da one koje su krštenjem urasla smrt Tvoga Sina postanu dionicima i njegovog uskrsnuća. Spomeni se naše braće i sestre koji uslušu nam uskrsnuća i svi koji preminu u tvom smilovanju privedi svetu svoga lica. Molimo te, smili se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, blaženom Bogorodicom Djevicom Marije, blaženim Josipom Nezinim Zavučnikom, blaženim apostolima, blaženim Serafimom Antonom i svima svetima, koji su živeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, zato punim uzdanja molimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako je na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodina svih zaloga, milostivo mir u naše dane. Da s pomoću Tvoga milostive budemo svakda i slobodno grijeha i sigurni u svim nebima čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Hrista. Jer Tvoje kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Hriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo ne gleda naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj mir i jedinstvo kako je voda Tvoja i živit će kraljevi u vijeke vjekova. Amen. Mir, Gospodi, bio vas da s vama. Duhom Tvojim. Bože, te mir jedni drugima. Evo jagnjeca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jagnjčevu. Gospode, meni sam dostojan da umriješ pod rovom moj, nego samo da ti riječ, da mi ću duša moja.
Kada budem uzdignut sa zemlje, sve ću privući u sebi, govori Gospodin. Pomolimo se. Sve mogući Bože, daj da sve vjerni tražimo što je Tvoje i dolazimo sve bliže k Tebi. Po Kristu, Gospodinu našemu. Gospodin s nama. Blagoslovi vas je mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Molitva Gospodin, zdravlja i sveta ruku za obranu od opasnog virusa. Pomolimo se. Djeva naša milošću svoju prijateljci i pomoć u prati, da svaka naša molitva i radnja s tobom vas da počinje i početa da se s tobom dovršuje. Primi i uskriši naše molitvene vapaje i daj nam svoj mir, kako bi srca naša bila poslušna tvojim zapovjedima i smirena u tvojoj zaštiti. Užezi u nam ogan Duha Svetoga, da ti čistim tijelom služimo i neokaljeni srce pomirimo. Zahvaljamo ti za tvoju i našu majku, blažu Djevicu Mariju, koja pomaže svojoj djeci u nevoljama, kako bi opet zadobili zdravlje. Po njezinu zagonu da oslobodi nas ove pandemijske nevolje, kao i od svakog moralnog nereda i zastranjenja. Neka ona svojom majčinskom primom prati i štiti sve ljude i narode, od opasne zaraze koronavirusa. Neka ozdravi bolesne i blagoslovlja sve one koji njima pomažu. Spasitelju Isuse Hriste u svojoj blagoj providnosti i očinskoj mudrosti postavio se svetoga ruka moćnog zaštita od zaraznih bolesti i po njemu uvijek tijeli u obilje blagoslovlja protiv bolesti i tjeskobi. Pošalji ga u ovom času kad nam je zdravlje ugroženo. Neka nas štiti i za nas moli, kako bismo bili dostojni Tvojih obećanja. Ne dopusti, Gospodine, da se ostanemo samo na svoje riječi i znanje, već da se pozdravimo u Tvoju pomoć i veliko milosrđe. Udjeli nam zdravlje, duše i tijela, kako bismo trajno mogli iskazivati Tebi slavu i hvalu. A svi za Tvoje molimo žive i mrtve, neka po zakonu Tvojih svetih vjernika milostivo dobije oproštenje svojih grijeha i zasluže stići u vječni život u nebu. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetu. Gospod zdravlja i sveti oko. Po Božnost 13. traka svetu Antonu. O Bože, dobri, milostrni Oče, zahvaljujem Ti što neprestano obnavljaš i uživljavaš svoju crkvu po njeznim svecima i svetcama. Oni su savršeno nasljedovali Krista, ostvarili se kroz poslanje Tvoga Sina i sada su nebeskoj slavi naši uzori i naši zagovornici. Tvoji sveti očituju koliko su našli Boga Ti dali Tvoga Duga ljubavi. Posebno Ti zahvaljujemo što si nam u svetom antipatrijanskom dao izvanredno poštene obećanske istine i trajnog posrednika svojih milosti. Jačaj nas da možemo nastaviti primjer Svetog Antona i svih tvojih svetih, kako bismo nakon zemaljskog života zajedno s njima postali dionici tvoje vječne slave. Amen. Treći utorak. Obraćanje. Iz knjige proroka Ezekijela. Poškrobit ću vas vodom čisto da se očistite, očistit ću vas od svih vaših čistoća i od svih umira vaših, da ću vam novo srce, nov duh udahnuti u vas. Izvadit ću iz tijela vašeg srce kameno i da ću vam srce od mesa. Duh svoju udahnuti u vas da hodite po mojim zakonima i da čuvate vršite moje naredbe. I nastanit ćete se u zemlji koju date vašim ocima i bit ćete moj narod, a ja ću biti vaš Bog. Iz dijela svetog Antona. Kako se moraš kajati za svoje grijehe, slušaj psalmista, žrtva Bogu duh i raspajan srce raspajan, ponizno Bože, nećeš prezreti.
Overi Ježiš naše skrušenost srca za grijehe, obježaj nas zbog svojih prestupa, poniznost grešnika i njegovo pomirenje s Bogom. Kad je duh pokojnika skrušen i slomljen, onda postaje žrtva Bogu mila, tada se Bog pomiruje sa grešnikom, a grešnik s Bogom. Pomolimo se. Gospode, ti ne želiš svet grešnika, već napri da se obrati živi. Molimo da oprosti nam grijehe i pomozi nam da idemo putem koji vodi k tebi našem najvišem i jedinome dobru. Po Kristu, Gospodinu našem. Slavu Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Sveti Antone, Anđeo Gospodin, prijestio Mariju. Zdravo Marijo, milosti puna Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Evo, službenice Gospodnje, zdravo Marijo, milosti puna Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. I riječ je tijelo postala mora. Zdravo Marijo, milosti puna Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Moli za nas, Sveta Bogorodice, pomolimo se, milost koje uvolimo te Gospodine, prijeh i duše naše, da mi koji smo hvala navješnje, spoznanjem te novijeni Krista, Sina Tvoga, pomoci njegove i grijehu, zlavu zvrstuća, prijatelju budemo, koji smo Kristu, Gospodinu našem. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako je jače na početku, tako je sada i vazdanje i vijeke vjekova. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako je jače na početku, tako je sada i vazdanje i vijeke vjekova. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako je jače na početku, tako je sada i vazdanje i vijeke vjekova. Da se dovoljstvoj svoj svijet se poravnati i uzdržati. Gospe, ozdravlja. Sveti Nikola. Blaži Serafine. Sveti Anđela Čuvana. Za naša omenoče, za našo očistešće, da svi ljudi ljubi da govore o Božu. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje. Dođi kraljevstvo Tvoje. Budi volja Tvoja, kako je na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i opusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena je ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Pokoj vječni da mi, Gospodine, svetog vječna svetla, počivali u miru. Eto, dragi braće i sestre, ostajemo povezani moliti, još više, kažem, ovaj tjedan kao priprava za ulazak u veliki tjedan, na Gospodin pomogne, jest da je poseban da bi htjeli da smo kod kuće, ali da ga doživimo onako kako treba. Pa Gospodine, pripremi nas na najsvetiji tjedan godine da se predomođemo. Idite u mir.